Dakle, ta odvojenost, što sam vam već rekla, od svega je zapravo uzrok te naše... Dakle, mi smo dio kolektivne svijesti, tako ćemo je nazvati, kreacije. I u trenutku kad se rodimo, mi odlučujemo utjeloviti se sa nekom darmom, pa sad uspijemo, ne uspijemo, tu darmu to nije važno, ne? I zapravo se na svjesnoj razini odvojimo od sebstva kako bismo uopće mogli imati ovo iskustvo. Jer da smo mi svi svjesni toga svega, me ne bi ovdje bili. E, ništa ne bi radili. Juhuhu, sve dolazi samo. Kužiš, svo obilje ovog svijeta dolazi tebi kad, mislim, ti znaš da vladaš sa svime. Prema tome, ta ideja odvojenosti nam je jako nužna da bi mi imali ovo iskustvo. Ovo iskustvo je jako važno. Znači, svaki naš život, svih nas pojedinaca je izuzetno važan zato što je kreacija se odlučila utjeloviti, napraviti nešto. Znači, ne postoji život koji je nebitan, ne postoji život koji je manje važan, ne postoji ništa što je manje važno. Svaćate me? Znači, sve je jednako bitno. I to ako si ti glupi smetlar, ti si se utjelovio, mislim, grozno to zvuči, ali znaju ljudi imati užasne te neke ono, ideje. Ti si se odlučio utjeloviti sa nekom darmom koja je meni, koja radim ovaj posao ili živim ovaj život, potpuno nepoznata. Znači, potpuno poštovanje prema nekom drugom, bilo kojem biću koje se rodilo, jer se rodilo sa razlogom. To mi je također jako važno kad s ljudima radite, jer ljudi vam misle da nisu bitni. Oni imaju svi osjećaj manje vrijednosti jer su manje vrijedni. Od čega? Od koga? Mislim, ono... Da, ko je tu? Ali s kim se natječeš uopće? Mislim, sa kreacijom, kužiš? Mislim, nema tu natječaja. Dakle, mi smo se tu utjelovili i imamo taj osjećaj odvojenosti da bismo mogli uopće biti tu. Znači, taj osjećaj odvojenosti je važan. Međutim, zbog njega mi imamo konstantnu želju da prionemo na nešto. Prijanjamo na ljude, prijanjamo na stvari, zato što osjećamo se odvojeno. Okay? Tako da, zato su te kleše se tu i dogodile. Potreba da se spojiš sa apsolutom, sa svojom kreacijom, jer ti si kreacija, kužiš, ti bi se spojio, a onda se spojiš na ovo, i njega, i nju, kužiš, jer se pokušavaš se spojiti na nešto bilo šta. Ne.